Moje ime je Nedret Asanović, ispred neformalne grupe građana Tinja. Nalazimo se na mjestu gdje se gradi poligon i dječje igralište. Inače, mjesto gdje je prije bilo stočna pijaca, samom promjenom situacije gdje se više ovo mjesto ne koristi, iskoristili smo prostor da napravimo igralište i igraoncu. Mjesto gdje će biti centar okupljališta mladih. Cilj nam je da što više djece nam se bavi sportom, kulturno-sportskim događanjima. Naravno, kao što vidite, dosta toga je urađeno, ima još toga da se završi kako bi što prije otvorili, da imamo fin centar, mjesto gdje ćemo se okupljati kako bi zajedno gradili naše kulturno-sportske događaje, gdje bi mogao biti jedan centar gdje se može održavati kako tako dalje. Smatramo da smo uradili dosta toga, no međutim, kao što vidite, treba nam još malo sredstava, donacija, kako bi priveli kraju, da imamo sigurnosne aspekte na nivou. Iskreno se nadam da već ovo što smo pokazali do sad svojim radom, svojim trudom i željom, da smo napravili dosta toga na maloj zajednici. Naravno da pozivam još uvijek naše kako fizičke, tako i pravna lica da nam pomognu u opremi, materijalu ili sredstvima. Mi ćemo se naravno truditi da ovaj projekat privedemo što kvalitetnije, što bolje kraju. I cilj nam je naravno da ovo ne bude zadnji projekat, cilj nam je da nastavimo našem proaktivnom radu kako bi naše mjesto područje bilo što ljepše i što prihvatljivije za ljude koji orbitiraju na ovom području. Nadam se da uskoro pristupamo i samom završetku i otvorenju ovoga, o čemu ćemo vas naravno naknadno obavijestiti.